Bajram namaz u Banovićima je klanjan na ukupno 15 mjesta, a centralna bajramska svečanost održana je u džami Islamskog centra. Bajram namaz je klanjao i bajramsku hudbu održao glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Banovići, Sead Efendija Mrahorović. Mjesec Ramazana i njegovi ibadeti uvijek su pobjeda nad prokletim šejtanom i dobar način za jačanje i snaženje imana u nama. Na vjernicima je da se potrude u narednim životnim danima, da istrajavaju u činjenju dobrih i korisnih djela, rekao je između ostalog Efendija Mrahorović. Naš pejgamber nas uči da učinimo dobro djelo gdje god možemo, da razmišljamo o dobru i svoje namjere da temeljimo na dobru. To su jedini načini da svoj dunjalučki život okončamo kao uspješni, sretni i zadovoljni ljudi. Razmišljanje o zlu vodi u zlo, slabiji u svakom pogledu svog vlasnika i čini ga onesposobljenim za dobro ili mu u najmanju ruku ometa puteve ka dobru. Stoga je mjesec Ramazan uvijek prilika da se osvježimo dobrim i onim što predstavlja hajr na oba svijeta. Tokom i uoči mjeseca Ramazana, radost dobra u Banovićima je imalo priliku osjetiti i 440 socijalno ugroženih porodica, kojima je u okviru akcije Otvorimo hiljade vrata Medžlis Islamske zajednice Banovići podijelio pakete sa prehrambenim proizvodima.